povratku ništa ne piše. Sumrak je već na redu, čuje se vjetar na ledu, a jutra nema više. Ne dajte da vas zavedu, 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 ne dajte da vas zavedu. Ja sam bila na plenumima, bila sam u početku relativno uključena u to, ali ne baš pretjerano aktivno. Ali ono iz mog iskustva što mogu reći vezano za ovu priču nekog aktivizma i nastavka. Na Filozofskom je, bar moj dojam je bio tad takav, da se masa ekipe priključila čisto iz razloga jer se nešto događa. Jer sad Filozofski imamo sad neka anarhija, imamo nešto kontra sistema, kontra dekana. Dolazilo se na plenume da bi kad se zaprijetilo sa održavanjem nastave, pašt ćete godinu, nema kolokvija, pogotovo ekipa Dalmacija, znači Dubrovnik, Split, Zadar, joj, peti mjesec, počinje sezona, kad ćemo mi, hoćemo mi cijelo lito biti u Zagrebu, polagati ispite, kolokvije, daj, dosadni ste više s tim, ajmo odraditi to, ono. I tako nekako počela se sve više i više osipati ekipa i sa plenuma i sa ideja, apsolutno ostaje ta mala grupica u startu koja je to i pokrenula, bar je mene tako izgledalo. Na kraju masu ekipe znam koja su išla na ove alternativna predavanja, alternativne lokacije na kojima su masa profesora održavali predavanja. Ja nisam bila ni na jednom, pa ne znam kako je bilo i koliki postupak je dolazio, ali znam masa njih je bilo daj do sad niste više s tim, idemo odraditi to jer dolazi li to, idemo doma, ono neće cijelo li to bi u Zagrebu. Ja bih možda naglasila razliku u Splitu naspram Zagreba. Dakle, Split nije ostao ono podijeljen kao Filozofski fakultet. Sam Filozofski fakultet u Splitu je na oko 6-7 lokacija. Jedna je u sklopu crkve, jedna u sklopu vojske, jedna u sklopu škole. Osnovno, bilo je apsurdno će i Filozofski blokirati do kraja. Tako da smo ovdje blokirali samo jednu zgradu i dobivali minuse paralelno na drugim nosjecima, i to je kolegija koje se tiču društvenih promjena. Spokojno sociologiji govorim, ali taj klerikat je Radovanovoj je na kraju okupio velik broj ljudi koji uopće nisu s Filozofskog. Pop Fesba je bilo s nama tu, na kraju su došli iz drugih fakulteta i u jednom trenutku se održavao plenum nekih koliko 5 dana kineziologije, prava, Filozofskog, umjetničke akademije, je li još nešto bilo? To je to. Onda su nam Zagrepčani prigovarali da trebamo odvojiti plenum i da ne možemo svi zajedno, a mi smo tu onako kao ekipa na selu, mi ćemo svi skupa, nećete vi nas odvajati. To je bilo dosta ono kaotično, pa onda je sad samo pravnici glasuju za pravo, pa samo ono. Ali u svakom slučaju to je bio jedan val tako jedne pozitivne energije, ono da ti zaista prvi put upoznaš ljude s kojima studiraš, recimo na 7 lokacija, nemaš pojma ko studira povijest, filozofiju, jezike, nemo imaš svoju grupicu od 20 ljudi, eventualno još godina više, niže, to je to. A odjednom poznaš ekipu s Facebooka, kuziš ono wow, i tu ima ono, ne veze što, ono, te prirodne društvene znanosti su se isto počele spajati. Općenito su se ljudi počeli spajati, meni je možda to ono najljepše iskustvo studiranja u biti uopće, jer osjećaš da nešto mijenjaš, vjeruješ da nešto mijenjaš, vjeruješ da sve što sada radite ima smisla. I ono što, i zato sam što sam sretna što se ove večera se organiziralo, jer me zaboli kad vidim da generacija danas, koja je sad generacija, 95. Na Faksvel prva godina? 96. Evo, da im kažeš blokada, onako potpuno samorazumljivo misliš, svi znamo što je blokada, onda skužiš da te gledaju blidno, ono kakva blokada, čemu ti pričaš, a ti se srce slomio, ajme majko, nismo prenijeli šta se uopće zbilo na fakultetima prije samo sad 6-7 godina. Thank you.
Što u biti govorite? Ponavljate zahtjeve ili... Da, samo ću ponoviti zahtjeve i reći da, ono, da za svaku daljnju raspravu očekujemo... Ministra. Da. Oni, dakle, nisu htjeli sudjelovati u raspravi jer u emisiji nema ministra Primorca. Pa da čujemo još jednom koji su njihovi zahtjevi i zašto odbije sudjelovati u raspravu, te evo i Dijana pita jesu li ovo demokratske metode. Pa ja mislim da to jesu demokratske metode. Što se tiče ministra i što se tiče zahtjeva i ministarstva i cijelog ovog stava prema nama, mi sve što želimo reći, i zato sam ja ovdje, je to da je naš zahtjev ukidanje školarina i svih vidova plaćanja na svim razinama od preddiplomskog, diplomskog i postdiplomskog i da smatramo da se te školarine trebaju financirati iz poreza građana, što se već, jer se tim putem već izdvaja za školarine i ne vidimo uopće nikakvu potrebu za tim da mi osobno plaćamo školarine. Također bih htjela reći da mi ovo ne radimo zbog sebe, jer smo mi već u tom procesu, nego radimo za one studente koji će to tek doći i smatramo da o ovome nemamo što razgovarati ukoliko ministarstvo nam ne pošalje svoje službeno očitovanje o svojem stavu na naše zahtjeve i to je to. Evo Dijana, ja bih još samo rekao da su se danas u prosvjedu priključili studenti sveučilišta u Zadru, da postoje nekakve informacije da se večeras o sličnoj odluci odlučuje i na sveučilištu u Rijeci, a da inače cijeli ovaj tjedan međunarodne borbe protiv komercijalizacije obrazovanja, te da sličnih prosvjeda ima i diljem svijeta. Evo, dragi studenti i studentice, sam, moram reći, 36, 7, 8 godina bio tako popunjene dvorane, tako od 70-71 godine, kad ste i vi isto tako štrajkali. I drago mi je da ovo je veličanstven skup u svakom slučaju i vi sigurno imate pravo na prosvjed i mi želimo, i danas je na vijeću prosvjednika, prevladalo mišljenje da se mi ne želimo odvajati od vas. Mi želimo zajedno formulirati zahtjeve, odnosno želje, koje ćemo uputiti i sveučilištu i vladi dalje. Ako uprava nas podržava, znači to je ključna stvar, uprava tvrdi sad da nas podržava. Ako nas podržava, mi moramo njih zahtjevati da učine bar minimalni čin, a to je da prekinu nastavu. Ja sam, jer dajem jutro. I znam kako je to izbacivati ljude svakog jutro iz učionica, zato što dekan uporno reagovara ljude da održavaju nastavu. Nemojte propustiti priliku da dobijemo potporu od fakulteta. Idite tamo, recite im što treba, 157. put, ako je nužno potrebno, Okej, dvorana je izglasala za. Dobar dan. Mi smo odabrani od plenuma da izložimo i predstavimo naše zahtjeve. Od plenuma smo mandatirani jedino za to i nije nam dopušteno pregovarati. S obzirom na to, mi predstavljamo zaključke plenuma sa kojim bismo voljeli da se fakultetsko vijeće složi. To je zahtjevom od vijeća, to je ono što smo ovlašteni predložiti, da podrška inicijative koju odluči fakultetsko vijeće bude takva da se profesori solidariziraju sa plenumom, sa studentima i da prekinu nastavu. Dobro, hvala lijepa. Ja mogu samo odgovoriti da sam dobio nekoliko izvještaja o 2-3 neugodne situacije, međutim to je brzo prestalo i mislim da mogu u njihovo ime reći da prihvaćam ispriku. Ja sam u ponedjeljak imao konzultativni sastanak sa svojim studentima i gospoda njih 30 je ušlo u prostoriju, da su samo ušli, postigli svoj efekt. U prostoriji manjoj od ove njih 30 je punim glučima zviždalo u zvižderke. I za mene to je jednako fizičko nasilju kao da su na bilo koji drugi način. Ja mislim da se svako može zamisliti u zatvorenom prostoru kako to zvuči kad se zviždarke zviždje punom snagom. Meni su dva dana uši bolje. Isto tako bih zapravo spomenula da se prije nego što je vodstvo ovoga fakulteta otišlo u Brazil, znalo da će se ovo dogoditi. Ja rekao, konačno se na ovom fakultetu nešto dogodilo. Na ovom fakultetu se već dugo vremena ne događa ništa. Ovdje sa ovim van institucionalnim događajem, da tako kažem, fakultet ima priliku da
počne voditi taj događaj. I da ta Universitas Studiorum zajedno sa studentima formira zahtjeve koji se tiču cijelog ovog društva i njegove budućnosti. Bilo je pitanje tu o nasilnoj metodi. Da, ovo je nasilna metoda, od toga ne treba bježati. To jest nasilje, ono je kulturizirano i tako dalje, ali to jest nasilje. Međutim, jedino nasilje očigledno u ovoj državi dovodi do čina, ali kad se dovodi čin, odnosno događaj, tek tada se mogu dogoditi nekakve pozicije. Tada se vidi tko je tko. Dakle, ja smatram da vijeće treba podržati metodu kojom je ova akcija provedena, jer su te metode bile nužne, primjerene postavljenom cilju. Slažem se da se ne može razdvojiti metoda od ovog cilja. Metoda je bila, na prvi pogled je bila neuobičajena, ali pokazalo se da su studenti bili odgovorni, mi moramo zajedno pokazati snagu. Da, apsolutno. Znači, zaključci su sljedeći. Vijeće fakulteta smatra i metode i zahtjeve opravdanim. Da, podržava ih. I u sklopu toga prekida nastavu do ponedjeljka, za sad. Da, do kraja tjedna. Kao ukoliko ne dobe očitovanje ministra do sljedećeg tjedna, onda će kao razmisliti o drugim akcijama. Smatramo posebno sramotnim, kukavičkim i dotičnim odgovornoj funkciji apsolutno neprimjerenim ponašanjem ministra Primorca, koji se nije udostojao čak niti komentirati blokadu nastave na dva velika i značajna fakulteta u Republici Hrvatskoj. Bla, još jednom naglašavam da se ne radi samo o borbi za svoje prava, već stvari od javnog interesa. Šta trebalo bi samo naći između ovog kraja i pete točke dodati ovo plenum? Ili bi stavio plenum na početak, ne plenum nego vijeću na početak, jer to je najvažnije. Uzmijek ono što je najviše zanimljivo. Ja baš ne bi, jer onda neće uopće briga biti za ovo dalje. Dobro, onda stavi zadnje. Ajmo, prezadnje. Pišu da koje. Šeste, ajde. Mislim da ovo treba biti doslovno održan je plenum. Zaključi plenuma su ti, a vijeće? Očitovanje, a vijeće to sam. Sa novo to je sedmo, tada vijeće. Ne, to stavi između ovo. Stavi kao šesto. Kao šesto. A sedmo je ovo. Na plenumu se moramo potruditi da ovo ne prikažemo koji naš taj borba gotova. Sad su naša sranja, da to studenti ne počnu masovno otpad. Poštovani gledatelji, u studente iz njihove zahtjeve da su službeno stali profesori Filozofskog fakulteta u Zagrebu kod ministra Primorca, ni danas ni riječi. Studentima sa Zagrebačkog i Zagrebačkog Filozofskog fakulteta potporu su dali njihovi riječke kolege, kao i fakultetsko vijeće Zagrebačkog Filozofskog fakulteta. Ukoliko do sjednice vijeća 29. travnja 2009. godine ne dođe do očitovanja resornog ministra ili Vlade Republike Hrvatske, vijeće Filozofskog fakulteta odlučit će o daljnjim koracima. I kao četvrto, fakultetsko vijeće pridružuje se akciji studenata i kao svoj doprinos u sklopu svjetskog tjedna borbe protiv komercijalizacije obrazovanja donosi odluku o prekidu nastave do kraja radnog vijeća. Evo Anđeo Gabriel nosi radosnu vijest. Studenti su preuzeli fakultet političkih znanosti. Za Likovnu akademiju u Rijeci također u blokadi. Danas su zvali iz Pule, doći će neko preko vikenda, najvjerojatnije idući tjedan idu u blokadu. Upravo u Splitu izglasana blokada 100:10. Ključno pitanje funkcioniranja fakulteta, odnosno, kao što kaže kolegica Ivelić, pitanje nastave. Jedino ono što nastavu koči je zapravo blokada. I o tom vrućem krumpiru zapravo mi još uopće nismo zauzeli stav.
Nastava će se nastaviti kad se steknu uvjeti, a o tome će odlučiti pravi subjekt ovih zbivanja, a to je nezavisna studentska inicijativa. Moj predlog je sljedeći, da vijeće konstatira da je studentska akcija izazvala veoma široke pozitivne društvene reakcije i nezadovoljavajuću reakciju sveučilišnih i političkih vlasti. Da u svijetu toga vijeće predlaže studentima da od 4. svibnja omoguće nastavak, redovne nastavak. Koliko mi sada izađemo i sa kakvom drugačijom odlukom od one s kojom smo već izašli, da pokazujemo strah od državnih aparata. Ja mislim da Filozofski fakultet u odnosu na svoju povijest, da je dužan napraviti sljedeće, a to je ne dati se manipulirati politikom koja je danas, a to je očito, potpuno u službi marketinške moći. Potpuno, bez obzira koliko je svjesna, koliko nije. Ali potpuno naš ministar i ljudi koji ga okružuju u sektoru obrazovanja zapravo ne promišlja ovaj sektor ni na koji drugi način, osim kao trgovački sektor. Meni se doista čini licemjernim primati plaću i naraditi za nju. I čini mi se licemjernim za 15 dana tražiti potpise, a da se za to nisu ispunili uvjeti. Mi bi se solidarizirali sa studentima, a ipak bismo održavali neke vidove nastave, odnosno neke svoje djelatnosti. Mislim da smo malo licemjerni i da se možemo lijepo odreći svoje plaće za ovaj mjesec i potpuno se s njima solidarizirati da je to pošteno. Ja se ne slažem s time da mi ne radimo. I ako budemo sami o tome tako govorili, onda podržavamo u javnosti predodžbu da se skup nastavnika Filozofskog fakulteta negdje izvalio u kladovinu i čeka da studenti obave posao. Mislim, ne ide to tako. Osim toga, podršku im dajemo upravo tako ako se nalazimo ovdje, a oni za koga kampiraju na fakultetu. Na koncu konca mi smo, kolege, propustili svoju šansu. Mi smo iz godine u godinu promatrali kako sve veći broj studenata participira u svom školovanju i srame, šutili smo. Ja sam 3. i 4. mandat, ne znam više koji u ovom vijeću, šutili smo. Dean elective, dakle izabrani dekan koji stupa 1.10. Pozdravite ga. Danas je održan senat Zagrebačkog sveučilišta koji je prihvatio odluku rektorskog zbora da nastava mora krenuti. To bi se trebalo dogoditi već u ponedjeljak. Inače, ova odluka senata prebačena je na dekane da oni moraju zavesti reda na svojim pogodnjenim fakultetima. Inače, rektor prema svojim ovlastima ih može suspendirati, a može kazniti i studente isključenjem sa studija. Ministar Primorac danas je ponovno bježao od medija, tek je kratko preko svojeg glasnogovornika poručio da je zadovoljan ovakvom odlukom senata. I od Amsterdamu, beogradski specijalni studij. Šta ako ne dođe hrpa ljudi ujutro u 8? Će biti neki bed? Pa sad slažemo znači ekipu za 6 ujutro. Ne bi trebalo biti bed u to što nas ima tu 20 na faksu. A sutra bi nas skupio, ono što više ljudi jutro kad budu krenula redovno predavanje, znači bi, mislim, a i ne samo to, mislim, treba će ono, opet raditi pritisak da se zaustavi predavanje. A mislim, znate sve, ne? Danas će biti lijepi sunčan dan. Divno. Divno. I love the snow.
Što li vas ima? Dobro jutro! Dobro jutro! Danas imamo 34 predavanja. U 8 sati ujutro. Obzirom da je senat odlučio kao što odlučio, vjerojatnost je da će se većina njih pojaviti. Vrijeme da se dignete. Prošlo je 7:15, što je službeno vrijeme koje sam ja sam vlastoručno odredio. Da se ljudi bude. Guten Morgen, meine Damen und Herren! Ne, njemačka vojska ne funkcionira. Hoćete se malo ispratiti? Zašto? Znači da sam je bila odluka dekana i rektora sveučilišta da se počne rada. Ja ću se vrlo rado dignuti, samo moram znati kome to kaže, Nije to da kažu, ja sam molim. Gledajte, kolega, meni je šef dekan i rektor. Ja ću iznaći, nema problema. Niste rekli ni tu uopće. Sve, nema problema. Ja vidim koja meni je šef. Znamo što se dogodilo, znamo što je rečeno i čudi nas da je ovaj jedanput ploče prebačeno, da čim je senat odlučio svoje, da je nekad više ne želi podržavati svoje studente i da je vječno odlučilo svoje. Znate, kolega, ja stim bezim. Ja ne nevegosim, ja stim bezim. Ja samo slušam odluku vječa. Mi imamo dužnost da sprečavamo svaku nastavu. Znači, mi ćemo to ovako ili onako izvesti. Mislim, mi vam to moramo reći. A na koji način ćete me spreći da ja sad održim što sam naumila s moje dvoje studenta Bukom, koji su... Bukom, to smo dobro, radili su... Dobro, bučite. Ali, molim vas... Molim vas, doviđenja. Da, mislim, nevjerovatno je ovaj... Doviđenja! Doviđenja! Je stiglo. Dobili ste ga umnoženo, pročitali ste ga i iz tog iščitavanja, dozvolite mi da ja kažem, vidi se i jasno je potpuno da je zahtjev Vijeća Filozofskog fakulteta da prijedlozi zakona koji se tiču sveučilišta budu prije donošenja u javnoj raspravi. Time je zahtjev Vijeća Filozofskog fakulteta ispunjen. Ja mislim da bi fakultetskom vijeću trebalo predložiti zaključak da pozove studente na nastavak održavanja nastave, jer su se ispunili uvjeti koji su bili postavljeni u deklaraciji i koji su bili podržani od Vijeća Filozofskog fakulteta. Svako ima pravo na jednu diskusiju i redom da svi stignu diskutirati, i to kratku, a ne polusatnu, i onda ćemo prijedlog dati na glasanje.
Ko je digao ruku? Kolegica Petrić. Ovo je potpisao državni tajnik Radovan Fuchs, koji se zadnjih dana pojavljuje na televiziji i ministar nije nijedu riječ dokumentirao, a piše u predmetu prihvaćanje inicijative rektorskog zbora, dakle ne onoga što smo mi tražili. Ja bih samo za početak na to upozorila formalno strane, a vidjet ćemo kako se rasprava krene. Fakultetsko vijeće je raspravljalo o zahtjevu za besplatnim školstvom, koji je javno zatraženo od strane studenata, o tome ovdje apsolutno nema riječi. Nudi se samo jedan novi sistem stipendiranja, kreditiranja studenata, pa molim vas da mi onda protumači. A naš zahtjev, dakle naša izjava, je ciljala predstavnoj točki 29.4. na zakonsko osiguranje potpunog javnog financiranja obrazovanja na svim razinama zaključno sa poslijediplomskim studijima. Ako to pronađete ovdje u ovome oblaš napisanom dopisu, ja ću biti za... Ime će se omogućiti besplatan studij onim studentima koji redovito ispunjavaju svoje studentske obaveze. To je jasno kao dan. Nemojmo izvrdavati činjenice. Odgovor je jasan kao dan. Ja ne znam jesmo li mi ovdje zaboravili u kakvom okruženju funkcioniramo. To jest da ćemo vjerojatno, ne znam za koliko dana, mi ići u štrajk. Zato jer je vlada prekršila kolektivni ugovor koji ima potpisan s nama. Dakle, što znači bilo kakvo obećanje bilo kojeg vladinog dužnosnika? Ništa. Mislim, mora biti jasno svima da smo u krajnjem trenutku što se tiče nadoknade održavanja nastave. I moramo, naravno, se očitati prema odluci Senata, u kojom nam se nalaže da tu nastavu pokrenemo što prije. Ona je trebala jutros počet, očito nije. Moramo što prije, i to je onaj apel studentima, da vijeće, iako podržava njihove zahtjeve, smatra da je sad vrijeme da se nastava uspostavi. Dakle, to je zato za ovako formuliran prijedlog da fakultet podržava prosvjede i dalje, da će omogućiti sve što treba, ali da poziva studente da odmah prekinu blokadu nastave. Ko je za to? Ništa ne piše, sumrak je već na redu, čuje se vjetar na ledu, a jutra nema više. Ne dajte da vas zavedu, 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 ne dajte da vas zavedu. Da je život lažni dim, na iskat se mora biti, nećete ga biti siti, na rastanku s njim. Ne dajte da vas zavedu, ne dajte da vas zavedu, ne dajte
zavedu, ne dajte da vas zavedu. U Gumbulićevoj ulici u Samoboru. Vaš novi stan građen tradicijskim materijalima u Samoboru. To su napravili studenti na jedan vrlo civiliziran i dostojan način. Ja nisam osjetio niti jednu uvredu. Niko nije napravio nikakav eksces i to je bilo za ponos. Ja sam to rekao od početka. Druge stvari... Halo? Je, tu smo. Može, čao. Znači ponovo. Ta kategorija uspješnosti nije dovoljno definirana i mislim da je to ono, ja ne mogu govoriti o njihovo ime, što je najviše razljutilo, osim vašeg nepojavljivanja pred studentima. A njih čak nije ni razljutilo, oni su bili toliko dostojanstveni, oni su znali da njihova inicijativa, prvo ovoga je velika istina, da je ona saslušana, druga stvar je njihova inicijativa vrlo pozitivna i treća stvar, ona je rezultirala sa određenim procesima i promjenama i prijedlogu novog zakona. Mislim da ćemo čuti uskoro studente, pa ćemo sad mislim negdje pripustiti na 489-1-102, mislim i oni će se isto tako javiti. Duje vam je jako lijepo rekao kao moj glasno govornik, inače kao jedna divna osoba, vidi se Duje, on ima stil. On je divna osoba, došli pred studente i mislim da imamo nekoga. Ajde, dajte. Dobar dan, želim. Izvolite, dobro večer, upitam. Dobar večer. Studentica Filozofskog fakulteta na telefonu. Da, evo, ja ne bi puno, ja bi se odmah direktno obratila, molim vas. Eto, hvala. Ministre. Ukoliko niste upoznati s našim jasno artikuliranim zahtjevima koje svakodnevno javno ponavljamo, ponovit ćemo ih još jednom posebno za vas. Biću vam zahvalan, ajde ponovim. Kada će vlada donijeti uredbu kojom se obvezuje platiti sve školarine za sljedeću akademsku godinu? Jeste vidjeli? 2009-2010. Drugo, kada će pokrenuti proceduru za izmjenu zakona kojim bi se osiguralo potpuno javno financiranje visokoškolskog obrazovanja na svim razinama, na način da prijedlog ide na čitanje najkasnije na prvoj jesenskoj sjednici Sabora. Sindikata završili pregovore i potpisali smo jedan sporazum kojim ostvarujemo naše temeljne zahtjeve prije štrajka. Budući da smo taj sporazum potpisali, mi nemamo nikakav temelj dalje za štrajk i nemamo temelj za prosvjed. Ako bi vi organizirali prosvjed u Trgu bana Jelačića, sindikati ne bi mogli biti u organizacijskom odboru jer bi to bilo kršenje postignutog sporazuma. Ali bi mogli kao osobe, ja bi osobno došao i ako biste vi to htjeli, ja bi se obratio skupu, a isto vjerujem da bi se dogodilo i s drugim sindikalnim čelnicima.
Naš prosvjed je gotov, ali borba nije. Nećemo odustati dok se ispunite naše zahtjeve. Sad molim za tišinu i apsolutni mir. Kad dignete ruke, sad vratite vrata, molim. Vrata, ne dajte. Kada ćemo postaviti pitanje, molim vas, se ne ruke neka ostane u zdravu, nema slušanja, da to mi ne kažemo. Dakle, da li sutra nastavljamo blokadu nastave? Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? I onda bi dobio sve na to, odlučimo se tako što je odlučio. Evo, znao sam, neka će sad osporiti ono što nije bi nas postavio da sam ne znam. Nije bi ga odlučio. Mislim da mora biti za jednu opciju, su ljudi mora biti za jednu opciju. Ako se netko izuzme iz glasanja, njegovo bivstvovanje u prostoru, on sam negdje. Kao što neko može biti gost negdje, ali nema pravo glasa. Onog časa kad ja ne dignem ruku za jedno od tri opcije, ja sam dajem izjavu, ja se izuzimam brojčano iz kvoruma. Ja ne postojim. To je činjenica. Ne treba nam. Ja sam staviti raspravo i tako baš da je možda glupo ovako, ali čisto oko procedure, to moramo biti svjesni da je tu procedura vrlo jasna. Bilo je afirmativno pitanje. Tko je, znači, da li se nastavlja blokada sutra i kao takvo to nije prošlo. Jer da bi se nastavila blokada sutra, morala su dobiti natpolovična većina svih ljudi koji su prisutni u prostoru. Blokada se izglasava konsensualno u sastavu 35 dana koji svaki puta sa konsensusom donosili blokadu, izglasavali smo. Sada se 105 glasalo za blokadu. To je potpuno besmisleno, mi sada idemo nastaviti tu blokadu. Dok su s druge strane, dakle naši ljudi, isti oni koji su sudjelovali u blokadi svih tih 35 dana glasali za te blokade. Slažemo li se da ovakve brojke, ovako opredjeljenje ljudi na plenumu znači deblokadu Filozofskog fakulteta sutra? Slažemo li se da ovakve brojke, da ovako opredjeljenje sudionika plenuma znači deblokadu naša na to sudjelovu? Tko je za? Sam se samo nadam da ću imati detaljne informacije dok mogu stati kući. Ne znam da lazi ovdje radi kojekakvih prosjeva. A daj, 90 prosjeva. Čekajte, mene moram pitati, ovo je depresivno.
Dobro, ja se previše ne uzrujam, znam da su ljudi stoka. Ne znam zašto se vi toliko to primate srcu. Aktivni si sudionik blokade studentske iz 2009. godine. Možeš li nam danas, 7 godina poslije, reći koji su rezultati? Rezultata je puno. Neki će možda reći pa niste uspjeli ništa, raspali ste se, ništa od toga. Ali evo, kao što smo vidjeli danas na ovoj diskusiji nakon filma, velik dio studenata danas studira besplatno, odnosno svi imaju priliku pisati besplatno, a kasnije ovisno o njihovom angažmanu. Naravno, nije to ono za što smo se borili, ali barem je nešto lakše nego ranije. Korak bliže. Korak bliže onome što smo htjeli i nadamo se da će studenti današnji slijediti tu ideju. Osim toga, rezultate, ja ne bih samo ostala na tim rezultatima javno financirano obrazovanje potpuno ili ne, nego bi se osvrnila na to da je komercijalizacija školstva i kritika kapitalizma kao takva uopće krenula u javne diskusije, u medije, u znanstvene krugove. Zatim direktna demokracija kao nekakav model koji je
ne samo budućnost ili utopija, nego je čak bila i današnjost u ovom trenutku 2009. Ali za blokadom, odnosno za modelom blokade se povuklo puno novih priča. Vidjeli smo i pravo na grad, vidjeli smo i mrežu solidarnosti, blokadu Dalmacija vina, Jadran kamena. Dakle, jedan spoj i studenata i radnika i umjetnika, svih onih obespravljenih, marginaliziranih, takozvanih običnih ljudi koje danas, nažalost, nema mjesto u medijima, nisu na zvijezdana prašina, politička elita i slično, su se povezali, organizirali i vjerovali da nešto mogu promijeniti. I mislim da je to možda najveći rezultat, da smo mi tada dali sebi i drugima nadu, promjena je moguća, mijenjajmo danas, ne promjene. A može li se uopće graditi zemlja znanja ako je obrazovanje, ako se obrazovanje plaća? To je kao da kažemo, može li čovjek biti zdrav ako ne živi zdravo. Mislim, naravno da obrazovanje mora biti dostupno svima, to je ljudsko pravo. I ono što vidimo da se događa u državama kao što su Ujedinjeno Kraljevstvo i SAD, gdje studenti upadnu u dugove od 100.000 dolara i više nakon studija, je nešto što nam se ne smije dogoditi. Dakle, da bi bili svjesni gdje smo, što možemo i gdje želimo ići, obrazovanje je nužno. Bez toga vodit će nas i dalje političke obezglavljene elite koje su samo marionete onih većih zapadnih gutača svih ljudskih prava i demokracije uopće. I šta bi onda poručila današnjim studentima? Borite se, nemojte se bojati. Dakle, umjesto straha, udružite se. Možda ne možemo očekivati ponovnu blokadu ili neki takav veliki prosvjed, ali sve kreće malim koracima. Dakle, nemojte odmah nakon faksa isključivo samo otići kući na Facebook ili na kave, nego gledajte koje probleme imate na faksu, koje ideje imate na faksu i kako ih možete ostvariti. Mislim da samo kad se svi udružimo se mogu dogoditi čuda. A do tada možemo samo svi sjediti i plakati nad sudbinom kako su svi lijeni i kako se nikom ništa ne da, ali mi smo ti i mi smo dio njih i mi smo ti drugi. Dakle, moramo i mi biti ti pokretači i ljudi će se pridružiti, tu nema sumnje. A koje je tvoje najvrijednije osobno intimno iskustvo koje nosiš iz tih dana? Evo, to što mi je srce ko kuća danas kad vidim sve te ljude s blokade. Ali prvenstveno bila sam oduvijek od srednje škole još u volonterskim vodama i vjerovala sam da je isključivo aktivni građanin, građanka, kako god, nešto što mijenja svijet. Onda sam saznala za riječ aktivist, pa sam vidjela da mi to još možda malo više srce razgali i da možda još i žešće i skorije namijenja neke stvari. Tako da moja neka životna putanja i moji politički ideali su se dosta promijenili nakon blokade. Počela sam vjerovati u direktnu demokraciju, prestala vjerovati u predstavničku, možda nisam ni prije, ali sad bar znam u što vjerujem. I znam da to nije utopija, ona u smislu neostvariva, nego nekako mi sada sanjamo, ali polako gradimo temelje da se ona ostvari. I to je možda najveće blago koje sam dobila od blokade, vjera u bolje sutra, ako se svi organiziramo i zajedno djelujemo. Iva, ti si studentica, odgledala si film o blokadi, kakvi su tvoji dojmovi? Pa mogu stvarno reći da me film jako dojmio. Znala sam nešto o blokadi, ali stvarno nisam znala obujam i koliko je značajna bila ta blokada za nas studente danas. Je li zahvaljujući tim studentima i ti danas besplatno studiraš? Da, na sreću mene je zahvatila ona generacija gdje ne moramo imati prosjek veći od 4.0 da bi imali besplatan studij, tako da sam mogla malo komotnije studirati. Smatram da bi obrazovanje trebalo biti besplatno na svim razinama, počevši od osnovnoškolskog obrazovanja, srednjeg i kasnije visokog obrazovnog sustava. Osim novih koristi koje tvoja generacija ima zbog studenata, šta si ti još naučila iz ovog filma? Naučila sam da su studenti jedna velika grupa koja može učiniti dosta toga ukoliko se pokrenu i usmjere u pravom smjeru. Vidiš li u ovom trenutku među studentskom populacijom neke probleme zbog kojih bi bilo dobro da se udruže, organiziraju i naprave nešto slično? Pa da, mislim da mi kao studenti imamo dosta problema i da bi se mogli pokrenuti, da bi mogli organizirati neke prosvjede. Čisto da se skrene pažnja na neke probleme s kojima smo suočeni. Kao na primjer zgrada 4 fakulteta koja već, ako se ne varam, 6. godinu nije obnovljena, nije useljiva.
I studenti se i dalje gužvaju na malim lokacijama, nemaju svoje prostorije. Iz semestra, semestar u semestar se ponavlja da će se zgrada otvoriti, ali dalje ništa od toga. Nadalje, kao što je spomenuto, menza indeks nakon svečanog otvorenja i dalje ne radi. To su samo neki od primjera gdje bi studenti mogli biti aktivni, barem skrenuti pozornost na sebe i na svoje potrebe i aktivirati se i usmjeriti svoju masu da bi se riješili neki problemi. Je li se nešto promijenilo nakon vaše blokade? Pa mislim da je, definitivno se promijenilo. Ako ništa drugo, to što danas veliki broj studenata koji bi inače plaćali školarine pri upisu, danas su oslobođeni školarina. Dakle, taj model koji je danas, prema kojem su svi studenti oslobođeni školarina, ako redovito izvršavaju svoje studentske obaveze, dakle ako polažu u roku, to je praktički manje više ono što smo mi tražili. A u to vrijeme kad smo mi pokrenuli blokadu, to se predstavljalo kao nerealan zahtjev, kao nešto što jednostavno nije moguće u takvim okvirima krize, manjka novaca u proračunu i tako dalje. Ali mislim da je blokada bila dokaz da se upornost isplati i da ne treba prihvaćati takve odgovore da su naši zahtjevi nerealni. A kako objašnjavate tu masovnost? Teško je to objasniti zapravo. To je nešto što je nas svih iznenadilo. Dakle, naravno, blokada u Zagrebu je bila najmasovnija. U Splitu nije bila toliko masovna, toliko brojčana jaka, ali svejedno je to bilo nešto iznad naših očekivanja. Možda jednostavno bio pravi trenutak za tako nešto. Mislim da su zapravo studenti možda bili spremni jednostavno da se uključe u nešto što vide kao plemenito opravdan cilj. I samo je trebala, ajmo reći, jedna iskra koja će zapaliti taj plamen, ako mogu tako reći. A koji je vaš stav o komercijalizaciji obrazovanja? Pa kao što sam već rekao, mislim da je upravo poanta u tome da je ta blokada i taj zahtjev poremetio jedan neoliberalni model prema kojem je, kao što je zapravo naša glavna poruka bila da obrazovanje nije roba. Dakle, to je išlo kontra svih tadašnjih prihvaćenih dogmi u vezi ekonomije, društva, politike općenito. Dakle, to nije nešto što se desilo preko noći. To je bio jedan postepeni proces komercijalizacije školstva koji bi se naravno nastavio da nije bilo te blokade i te borbe za besplatno školstvo. Zato mislim da to treba gledati u nekim širim okvirima. Dakle, općenito borbe za neku socijalnu pravdu, za državu koja će pokrivati nekakve osnovne potrebe građana, dakle i obrazovanje, i zdravstvo, i radnička prava, i sve ostalo što se uz to veže. Mislim da su se promijenili parametri te neke političke rasprave sa takvim načinom prosvjeda i mislim da je to ono što je trajno, što je ostavilo neke pozitivne posljedice, trajne. A je li se ta promjena odnosi samo na obrazovanje ili možda vidite tako nešto i na pitanju zdravstva? Pa definitivno, da. Dakle, mislim, vidimo i sami što se sa zdravstvom trenutno događa. Dakle, stalno je neki taj bauk privatizacije prisutan. Dakle, stalno se to najavljuje na neki način i mislim da je krajnje vrijeme, recimo, da se možda bez zdravstva takvi neki da se tome stane na kraj, jednostavno, da se pokaže, da se pošalje jasna poruka da neke stvari jednostavno nećemo prihvatiti, da je obrazovanje, da je zdravstvo, da su to zapravo pravo.